Vikend prije početka 48. varaždinskih baroknih večeri bio je rezerviran za Međunarodni festival Čipke u Lepoglavi. Još prije nekoliko stoljeća čipku su u hrvatske krajeve donijeli pavlini. Prepoznavši njenu ljepotu, stanovništvo ju je prihvatilo kao svoju tradiciju, a po njoj je nadaleko poznat Lepoglavski kraj. Međunarodnim festivalom čipke Lepoglavčani i Lepoglavčanke uspješno promoviraju vrijednost čipke kao svojeg etnografskog blaga, ove godine već 22. put. Pa, naravno, kada govorimo o gradu Lepoglavi, ono što je ipak akreditično za Lepoglavo, to je da je na UNESCO-voj listi nematerne kulturne zaštićene baštine. Govorimo o tome kao prepoznatljivost i veoma velikoj snazi naše lepoglavske čipke. Ona izgleda lijepo, izgleda krko, što je rečeno, ali te niti koje su isprepletene itekako daju snagu. Snagu našemu gradu da zajedno bude ponosan i radosan, za što smo stekli mnoge prijatelje, ne samo Hrvatskoj, prijatelje po cijeloj Europi, a i po cijelome svijetu. Tema ovogodišnjeg festivala je čipka i dizajn, a kao zemlja partner odabrana je Talijanska Republika. Mislim da smo odabrani kao partneri jer Italija također ima bogatu tradiciju čipkarenja, posebno grad Nove Drate u Lombardiji, tako da je to jedna dodatna veza između dviju zemalja. A ispred glavne pokroviteljice, predsjednice Republike Hrvatske Kolinde Grabar-Kitarović, Međunarodni festival čipke u Lepoglavi otvorio je njen izaslanik Zdravko Jakop. Čipka je nemjerljiva kvaliteta i vrijednost ovog našeg kraja. Evo, nekad je Lepoglava bila poznata po zatvoru. Hvala Bogu, danas to je čipka, kultura i međunarodna suradnja. A to je ono što je ponos ovog kraja. Ovo ponos ovog kraja su ljudi koji drže do svoje tradicije, do svoje povijesti, ali i rade za ljepšu i bolju budućnost. Marljivi ljudi. Ljepota Lepoglavske čipke već godinama inspirira Snježanu Varović. Koristi je za svoju keramiku, nakit, a po novome i haljine. Obzirom da živim već 25 godina u Lepoglavi, tada sam se susrela prvi puta sa Lepoglavskom čipkom. Niz godina radim keramiku i jednostavno tu čipku sam željela staviti i na keramiku, a prije 4 godine se ukazala prilika da se stavi čipka i u nakit. Samo što ja koristim metaliziran konac i malo jednostavnije linije od one naše tradicionalne Lepoglavske čipke koja je inače zaštićena. Pozornost posjetitelja i kupaca, ponajviše žena, privlači čipkani nakit. Hit festivala su naušnice, ogrlice i narukvice od čipkanih listića. Prema željama kupaca, Snježana umeće srebro, svarovski kristale ili nešto treće. Za mene, s obzirom da ja nisam čipkarica, za mene to radi gospođa Ankica. Ona mi izradi čipkane detalje prema nekim našim zajedničkim nacrtima, koji se onda zatim kombiniraju sa žicom, sa kristalima, poludragim ahatom koji se isto nalazi u Lepoglavi i sve završava prema nekakvim željama kupca ili eventualno ovoga zamisli koju imam. Gospođa Ankica radi i tradicionalnu lepoglavsku čipku, ali radi evo i čipku sa metaliziranim koncem. Sve ovisi ono što želimo. Mi možemo izraditi i sa pamučnim koncem, možda je on malo osjetljiviji od ovog metaliziranog i velim nema taj sjaj koji inače privlači dame kad se stavi u nakit. Koja je inače ta čipka onda izdržljiva da to tako veli? Pa što se tiče nakita, dosta je to izdržljiva, nije teško održavati, ona ovoga ne upije, ona niti od kože, tako velim, a pogotovo zato jer se aplicira sa žicom gdje dobiva čvrstu osnovu pa nije podložna da će se oštetiti ili bilo što drugo, jedino se ne smije prati. Lepoglava je jedno od tri hrvatska glavna centra izrade čipke, a za taj je kraj karakteristična čipka na batiće. Žene koje rede čipku imaju po 50 godina iskustva i znaju čak 150 tehnika prebacivanja batića, no zato treba puno vježbe, objašnjava unuka najpoznatije lepoglavske čipkarice Josipe Šoštarić. Čipka na batiće, osnovni pribor je valjkasti jastuk koji se lokalno naziva dedek, određeni broj parnih batića, e sad to varira od 7 do 8 pari do čak 34 para, ovisi koji motivi se rade. Znači to se nalazi u jednoj pletenoj košarici i gore dolazi predložak. Isključivo Lepoglavska čipka radi po originalnim predložcima Danice Bresler, nepoznatije učiteljice Lepoglavske čipkarske škole, znači s početka 20. stoljeća. To su sve čipke koje su zaštićene na nivou grada i one jedino mogu nositi certifikat da se radi o originalnoj Lepoglavskoj čipki. Sama tehnika izrade je znači preplitanje tih batića. Postoji negdje oko 150 različitih tehnika preplitanja. E sad neki koriste one najjednostavnije, ali ima i puno složenih motiva. I u stvari to je razlog zašto je naša čipka recimo jedina od čipke na batiće na
području Europe, ušla na UNESCO-u listu nematerijalne baštine čovječanstva, iz tog razloga što ima te posebne tehnike koje nema ni jedna druga čipka. Stare čipkarice kažu da se izrada lepoglavske čipke uči cijeli život. Njena ljepota oduzima dah, ali i uzrokuje divljenje te poštovanje prema poznavateljima umijeća njene izrade. Ovog trenutka imamo negdje oko 200 čipkarica koje su dobile status čipkarica preko školovanja. Ali ima negdje oko 50 do 80 čipkarica koje znaju sve tajne izrade naših čipaka, jer one ipak to nije jednostavno. Naravno, mi dalje preko školovanja tih čipkarica, također i preko edukacije djece već od dječjeg vrtića i u osnovnoj školi, preko čiparske zadruge, čiparskog društva želimo zaista da ta čipka ima osnove ne samo Lepoglave, naše regije, a ono što sam rekao i cijele Europe. Od kada se pojavila na modnoj sceni, čipka je postala odraz dobrog stila. Vječna je inspiracija mnogim dizajnerima, jer složit će se da rijetko što ističe žensku prirodu kao haljina od čipke. Kćera imala modni atelje v Jedriji in imala šiviljstvo in pa čepkarstvo. In za to haljenje je bilo treba kar zelo veliko truda, zato ker je in dizajn naš in vzorc za čipko je naš, tako da smo delali pol leta. Inače, žene jako vole čipku generalno i čipku posebno na odjeći, pa pretpostavljam da vam dobro ide prodaja. Ja, zdaj zadnje cajte je to bolje, jer je više tražena čipka i se bolje prodaja i ja, dobro je. Ako radiš iz ljubavi, to je najviše što možeš. U Lepoglavi su u 3 dana održavanja festivala boravile čipkarice iz 6 europskih zemalja i domaćih čipkarskih centara poput Hvara, Paga ili Svete Marije.